Viste, braćo, ok, me, dobrodošli u novi, najnoviji video na ovom kanalu. A u ovom današnjem videu, kao što svi znate, došlo je proljeće i to jučer je došlo. Pa sam tako za ovaj današnji video odlučio snimiti da vam pokažem čega se sastoji, kako izgleda moj proljetni outfit. Pa, da odmah krenemo. Let's go! A few moments later. I kao što na ovaj pogled sad možete vidjeti, znači sad je puno je sad mako nešto malo tanji zato jer nije više zimski, nije više zima, došlo je proljeće. Znači tako možda zato biti malo i niže cijene kako budem danas. Znači i kao što vidite lipo sam ovako uredja su, ovako je lipo ispegla. Da ne bude u neredu za ovaj video, da snima na ovoj moja nova soba. E dobro, znači, kad bi ja sad krenio od glave, znači, glave, to je prvo ova majica. Ovo je baš i novija majica, što je nedavno kupljena. infl.wr, točno to ne znam koja je marka, ali kada unutra se vidi ekstera, znači. A iz koje je zemlje porijeklo, kada bi to mogao još znat. A vidi se XL. A to je nice, XL, da moj broj. NFL, VR majica, a bila bi 305. Pa sad, dok dođem, znači događa, to su, sad nisu više, druge su sad, gaće sad, nisu više one crne debele zimske, jedino. Evo, ovdje su tu sad u ormaru, ove što sam do sad snimao, znači u zimskom outfitu i na njima sam nalazio onaj kajiš od 80, znači eura. A dobro, neka sad stoji u ormaru. Uglavnom, znači, i ovaj su, znači, to su sad tamo one prolupne pokdane rjeve, kako se reklo. Ja kako ih zovem, piturske, pa onda non stop, kad i nosan, samo onaj ljudi misle da se nešto kreće, ono, kad se vide, ali to je zapravo ovako točkice prave, ovako umjetne stavljene na ovu pokidan ovdje tu, da doslovno da im mogu zvati piturske. Ali one su inače iz Zarije, znači iz Zarije, made in Turkey, iz Turske, nice. A Tursko je bolje od Kineza definitivno. A zato bi one bile i bolje cijene od 285. Pa sad imam tu, sad je, nije više one, nisu više jakete one sa krzom, sad je baš ona prava proljetna jaketa Big Star. I ova jaketa, sad se trenutno nalazi na ovoj višalci, ali ona se može okrenuti na dvije strane, znači sa ove tamno plave i sa ove svjetlo crvene unutar. Evo vidite, vidite znak kako piše Big Star, znači može se okrenuti sa dvije strane. A vi u komentarima pišite po koja me strana po ovom izgledu bolje pristaje. A šta je unutra, ima još koji natpis ima. Išto, uglavnom ovdje tu piše Big Star i suntan je se nekad okrenio na drugu stranu. Sad Big Star, evo. A bila bi kod 320. E pa sad, što se tiče, ima li neke sad neke novije bokserce, znači Galib bokse, što ima u njima još isto XL. Ovo je broj oko 20-ke. Pa sada još šta je ostalo, to su ove patike, znači evo li sam sad do sada ove Nike-ce. Bilo su, znači, do sada za zimski outfit, a sad su malo debele, sad više nisu. Ove crne Adidaske prave za proljeće, sad
šta je došlo, bilo bi 220. Pa šta mi je još sad ostalo? Šta je još ostalo, a to je, šta vam je dosad, pa izgleda to uvijek iđe u svaki outfit. To su sat, ovaj Englez, kutija i ove naočale Ray-Ban, evo tu mi se još nalazi i punjač i ključ i koja si što mi je ostala. A dobro, ovo je sve po 3000 sat i naočale. A ono uvijek iđu uz bilo koji outfit, ljetni, proljetni, zimski, jesenski, uvijek ono iđu, druže se skupa s ovim outfitom. Nice. Ja to vidio ste upravo, znači kako izgleda moj proljetni outfit, fina kalkulator, ako vam se zanima koliko je sad sve ukupno, izračunajte cijenu, ja nemam volje sad to za sve računat, tako da vi imate, ako vas to toliko zanima koliko je sve ukupno, zbrojite sve lipo na kalkulator i vidite kolika je sve ukupna cijena. I šta mi još jedino priostaje, još mi jedino priostaje da se sad obrinu za ovaj output, kao što vidite, kako da moravim. Još za ovaj video, kako me prsa me probijaju. Tvrda. I šta sam osjetio, znači zaboravio sam, da, za ovaj video ostavite veliki like, share, subscribe, zapratite me na mom Instagramu Leukemija Dujna crtica. Do sljedeće epizode, a koji će biti, pa da će sad iduće opet biti ljetni outfit, je to iduće godišnje doba, tako da vjerovatno će on biti idući. I do sljedeće epizode, veliki pozdrav!